Corvinula iz Hunedoare, nema golova. Sada Sušić u napadu. Sušić, prilika za centar šut. Arjan Ionica, na mjestu sada se čuje i publika. Da li će u ovih narednih 20 minuta? I evo nove prilike, Sušić je šutirao. Ostaje međutim 0-0. Sušić. Nov napad Sarajeva. Sušić. Sušić i dalje. Izvrsno je upostio Davora Jozića. I evo sada ove akcije. Sušić bio je, čini se, u ovoj poziciji i prilici pauliran. Vrlo dobro upućena lopta prema Sušiću. Da vidimo sada domaćih. Sušica, da su se domaći fudbaleri razigrali. Sve češće su pred golom. Sušić. Ponovo. Sušić i efektno viđena kombinacija. Sušića, a ovaj isto tako vratio tima u ovim trenucima. U Sarajeva često ostavljaju svoj gol nezaštićenim. Sušić sada u napadu.